Sutra počinje nova školska godina. Čas će trajati 45 minuta uz poštovanje epidemioloških mjera. Novine i u nastavnim planovima i programima u osnovnim školama. Uveden je novi predmet, a digitalizovano je još 18 udžbenika koji su nastavnicima i učenicima dostupni na platformi Ministarstva prosvjete i kulture. Od ove školske godine učenicima je dostupna digitalizovana Moja prva knjiga, kao i udžbenički sadržaj za prva tri razreda osnovne škole. Digitalni sadržaj će biti dostupni na platformi Ministarstva prosvjete i kulture Republike Srpske, gdje će nastavnici i učenici moći veoma lako da preko aplikacije e-dnevnik, preko svojih korisničkih naloga da im pristupi. U drugom razredu uveden je novi predmet digitalni svijet. Nastavnici su prošli obuku i kažu sve je spremno za početak nove školske godine. Digitalni svijet u rasporedu časova bit će jednom sedmično. Uveden je s ciljem da se učenici upoznaju sa što više digitalnih uređaja i samim tim, znači, i korištenje tih uređaja. Nastavnik ima mogućnost da sam osmisli, odnosno pripremi takav jedan čas. Udžbenik Digitalni svijet ne postoji. Trenutno je samo izrađen priručnik za učitelje koji će nastavni sadržaj učenicima prenositi na tradicionalni način. Ono što je važno napomenuti jeste da će sve jedna učionica prve trijade, dakle prvog, drugog i trećeg razreda, biti upravo digitalno opremljena u smislu i računara, odnosno laptopa koji će primjenjivati nastavnik i u smislu projektora i samih digitalnih sadržaja koje je uradio naš Zavod za udžbenike i nastavna sredstva. Za razliku od ovog predmeta, sadržaj iz geografije za šesti razred su digitalizovani prije dvije godine. Iskustva i profesora i učenika pozitivna. Prema riječima profesora Ostoje Čergića, djeca mnogo bolje i lakše usvajaju gradivo i motivisaniji su za učenje. Naši đaci u urbanim sredinama mogu da virtuelno, dakle, putuju kroz svijet geografije, dok je jedna od mana tih samih digitalnih sadržaja u ruralnim sredinama, dakle, gdje još uvijek nemamo internet, gdje se škole još uvijek, dakle, nisu internetom osposobile. Digitalizacija i uvođenje novih tehnologija u nastavu proces je koji je započeo prije nekoliko godina, a o njegovim rezultatima i primjeni u potpunosti ćemo moći da govorimo onog trenutka kad svakom djetetu u Republici Srpskoj bude omogućen pristup savremenoj i digitalnoj nastavi.